Dobro vam večer u Planeturi. Bliži nam se advent, pa smo i mi dio emisije posvetili adventskim događanjima, a kakav će biti advent u općini Čavle, reći će nam načelnica Ivana Cvitan-Polić. Dobro večer. Dobro večer, Lidija, vama, svim vašim gledateljima, a posebno mojim sumještanima. Evo, za početak se nadamo da neće padat kiša, ovako jako u prosincu. Nadamo se da se u studenom ispadalo sve što je mislilo. Evo, dakle, program u 12. mjesecu, zaista ste pripremili bogat program, onako po principu za svakog ponešto, a već evo drugog, znači u ponedjeljak imate prvo događanje. Tako je. Znači, mi nemamo onako uobičajene, ja bih rekla, advente, kako se sad već nekako postalo popularno sa paljenjem lampica. Naravno da imamo i lampice i paljenje i sve, međutim, naglasak našeg adventa je na ljudima i to za sve naše mještane i njihove prijatelje, roditelje, znači sve dobne skupine, sve vrste, ajmo reći, ljudi kod nas će za advent imati nešto za sebe. Kako ste rekla, 2.12. počinjemo sa onim najmlađima u organizaciji Dječjeg vrtića Čavlić po prvi puta ove godine. Imamo jednu izložbicu, to je izložba dječjih radova koje su djeca radila skupa s odgajateljima i roditeljima na radionicama iza onog redovnog dijela programa. I sad toga se nakupilo, tu ima stvarno krasnih radova, a sve te svoje radove izložit će u holu doma Čavle od 2. do 5.12. s tim da će, znači, 2.12. s početkom u 5.30 biti jedan mali prigodni program gdje će oni najmlađi pokazati da znaju ne samo crtati i raditi skulpture, nego i recitirati i pjevati i plesati. Evo, a potom i Svetog Nikolu ćete na neki način obilježiti? To je već jedna tradicionalna manifestacija, dugi niz godina. Općina Čavle u suradnji sa Društvo Naša djeca Čavle organizira doček Svetoga Nikole. Uvijek je to uoči samog Svetog Nikole, znači uvijek je to 5.12. Tom prilikom sva djeca imaju i jednu kazališnu predstavu, obzirom da, evo, mi smo sad već postali jako popularni, naš dom Čavle prepunje tih kazališnih predstava, punimo dom sa pravi svakom pravi dom kulture, tako je. Onda bar za te božićne dane uvijek imamo predstave za one najmlađe kako bi oni imali prilike pogledati nešto, tako da ih uvedemo u taj svijet kazališta. To je prva predstava, znači 5.12. moram malo pogledati u Šalabahteru, u 5 sati nam počinje predstava, nakon čega će svi dobiti poklone od Svetoga Nikole. A druga predstava za one malo starijeg uzrasta, znači za naše osnovnoškolce, biti će 11.12. također u domu Čavle s početkom u podne. Potom su na redu poduzetnici i oni su nešto pripremili za advent. Nisu poduzetnici, nego je općina za poduzetnike. Znači, to je drugi poduzetnički dan. Lani smo počeli s tim. Imali smo odličan odaziv. Oduševili smo se koliko su biti ljudi došli, prihvatili sve to skupa i na kraju iskoristili sve ono što im se na tom poduzetničkom danu isprezentiralo. Znači, nekakva naša ideja sa tim poduzetničkim danom je bilo na kraju godine rezimirati što je to općina napravila za gospodarstvo, za poduzetnike u protekloj godini, šta planira raditi u sljedećem periodu, prezentirati sve nekakve mjere kroz razna udruženja, Lag Vinodol, kojeg smo mi član, županiju, znači sve mjere koje se poduzetnicima s našeg područja pružaju, a za koje oni zaista nisu znali. Takve neke informacije, mislim, kad radiš od 8 do 8, jednostavno nemaš vremena za tražiti natječaje i tako dalje, onda mi to sve sumiramo, sve te neke najpovoljnije kredite i tako dalje, i prezentiramo im na tom poduzetničkom danu. I sad sam sretna jer evo, već na drugom poduzetničkom danu ćemo prezentirati sve što se unazad godinu dana napravilo kroz te mjere. Doslovno što su ljudi uspjeli nabaviti kroz kredite ili kroz bespovratna sredstva. Dakle, to je 10. prosinac, onda 14. prosinca jedan cjelovečerni program. Tako je. 14.12. imamo u organizaciji Katedre Čakavskog sabora, kako će nam se to sada zvati, moram pogledati, Gromniština kanta, sope i tanca. Katedra organizira jedan zabavni glazbeni program na kojem će nam nastupiti pobjednici svih festivalskih večeri Gromničke skale od 2016. do 2018. plus Aurora band, a naravno tu će biti finale kviza Gdje sam, tko sam, koje uvijek podupire i općina Čavle, tako i ove godine, gdje nam se svi osnovnoškolci iz šire regije kandidiraju. Znači, tokom cijelog 12. mjeseca su kvalifikacijske večeri i u finale nam je upravo 14.12. Tako da, evo, pozivam svih da se i tu pridruže, bit će zasigurno krasno. Sve to počinje u 19 sati. Nakon toga nam je 17.12. To je jedan od onih dana kad Čavle bude, ja bih rekla, pod blokadom, osim 5.12. kad osnovna škola Čavle ima svoju božićnu feštu.
i tada doslovno cijeli dan u holu prodaju svoje rukotvorine. Sav taj prihod uvijek je namijenjen humanitarno. Znam da naša škola dosta pomaže čak i djeci u Africi, ali isto tako se uvijek odabere i neka lokalna obitelj koja je u potrebi, a nakon toga svi razredi i sva djeca imaju svoj program. Znači svatko ima svojih 5 minuta slave pred svojim roditeljima, pred svojim prijateljima i to doslovno bude jedan stampedo u domu, pun veselja, glazbe i zaista krasno. I nadam se da sve to skupa će se i održati s obzirom na ovu sada situaciju sa štrajkom i da će se to do onda razriješiti. Ipak je, da, razriješiti. E, onda su na redu umirovljenici. Za njih ste isto pripremili program 19. prosinca. I to je također jedan tradicionalni, znači, događaj u našoj općini. Podjela paketa, znači svi naši umirovljenici, stariji od 75 godina, od općine dobivaju poklon paket, a svu tu podjelu i organizaciju pozivanja, obavještavanja i podjele radi Udruga umirovljenika Čavle. Znači sve naše udruge, zaista im se ovim putem zahvaljujem, su stvarno aktivne kroz cijelu godinu, a u tom 12. mjesecu vidimo samo koliko imamo tu događanja i svega toga ne bi bilo da nema njihove pomoći i njihovog angažmana. Tako da 19. će one od 2 do 5 popodne dijeliti svim umirovljenicima te pakete, a onda 20. imaju svoju večer, tradicionalni bal umirovljenika u domu Čavle i to su onako baš kako je nekad bilo tanci po starinski i bome potraju. Potraju do u noć. Evo sva događanja koja ste nabrojili se događaju u Domu kulture u Čavlima i ono što je zanimljivo da uskoro kreće obnova doma. Je, napokon, rekla bih, evo, nakon 50 i više godina naš dom će konačno dobiti svoje novo ruho. Je li još uvijek najveći na području županije? Pa mislim da je sala jedna od najvećih, tako da sad, evo, mislim da je, ne bih sad ovaj, o tim. Uglavnom, nama je odličan. Nama je odličan, ali nažalost evo vrijeme je napravilo svoje i definitivno treba tu puno uložiti u cijeli taj dom. Ona prva faza koja je sigurna da kreće iduće godine je ta energetska obnova za koju su evo sada novci osigurani. Dio novaca je došao iz europskih fondova, znači kroz energetsku obnovu, preko Ministarstva graditeljstva. Drugi dio novaca smo dobili preko Ministarstva regionalnog razvoja, a treći dio novaca osigurati ćemo kreditom, tako da financijska konstrukcija je završena. Javna nabava je u tijeku i u drugom mjesecu, ako sve bude po planu, ne bude previše žalbi i tako dalje, mi krećemo sa obnovom. Evo, obnova će biti gotova iduće godine i kroz tu obnovu naš dom dobit će novu fasadu, novi krov, novu stolariju i kompletno novu LED rasvjetu unutra. Naravno, to je samo dio onoga što u domu treba. Nekakvi naši dugoročni planovi za dom su definitivno preseliti u dom zgradu općine, znači vratiti se u dom, rekonstruirati ga cijelog iznutra, preurediti salu, modernizirati. Međutim, za to su potrebna znatna sredstva. Mi pripremamo projekte, a čim se kakvi natječaji otvore, krećemo i u to. Također, druge godine u planu nam je i rekonstrukcija sustava grijanja u domu, tako da bi sa nafte prešli na prirodni plin i za to još uvijek zatvaramo financijsku konstrukciju. Evo, to su planovi za sljedeću godinu, a sad nekako u prosincu ćemo sumirati sve te rezultate kad se godina bliži kraju, nije još prosinac, ali evo već kad ste tu, kakva je bila vama godina na Čavlima? Pa rekla bih da je ovo bila jedna za nas vrlo, vrlo teška godina, iako u biti izazovna. Sad tu je bilo puno faktora koji su nam jednostavno naše prihode srezali do evo zadnjeg šoka kojeg smo doživjeli sa ovom nesretnim kantama s karbitom koji su nam evo ljudi dopeljali, ja bih rekla u biti ne ljudi, dopeljali na Krikovicu, gdje je jednostavno i sustav i zakon je takav da je sve opet to palo na leđa općina i poreznih obveznika, gdje su naši mještani evo platili 220.000 kuna. To je samo onako jedan šlag na kraju takve cijele godine. Međutim, krivci su pronađeni, ali svejedno. Krivci su pronađeni, međutim, pravni sustav je takav da mi ne možemo poduzimati nikakve pravne korake dok se oni praktički ne osude, dok njihove presude ne postanu pravomoćne. Ali dobro, evo, nećemo ih sad na kraju godine niti spominjati. To smo riješili, zatvorili, bit će malo manje lampica, ali mislim da ćemo svi preživjeti i bez toga, samo neka se ne ponovi i kažem ono, zaista sustav ne funkcionira na ovaj način. Međutim, evo, mi smo sve svoje planove za ovu godinu izrealizirali. Evo, završili smo to veliko proširenje groblja na Ceniku, to je jedno od najvećih proširenja
do sada. Kompletno financijsko, sve smo isplatili bez kredita i riješili. Napravili smo svu potrebnu projektnu dokumentaciju za poduzetničku, za cestu u poduzetničkoj zoni Soboli. Uspjeli smo evo dobiti i građevinsku dozvolu neki dan, to nas izrazito veseli. Prijavili na europske fondove i prošli prvu fazu evaluacije i zaista se nadamo da ćemo uspjeti pokrenuti gospodarstvo tamo u tom dijelu naselja našeg Soboli. Osim toga, prijavili smo još čitav niz europskih projekata i stvarno vjerujemo da će od njih 5-6 barem jedan proći. Evo, ove godine smo također dobili i bespovratna sredstva koje će se izrealizirati u idućoj godini, gdje će naši mještani kroz projekt koji se odnosi na zdravlje dobiti edukacije o zdravoj prehrani, o važnosti kretanja. Znači, projekt se zove Visoki krvni tlak tih i ubojica, za kojih smo dobili 284.000 kuna bespovratno iz evropskih sredstava, 100% financiranje. Ne samo da će dobiti edukaciju i preglede stručnjaka, dobiti ćemo i sprave za vježbanje na otvorenom, dobiti ćemo i stručne suradnike koji će nas učiti kako na tome vježbati i potaknuti nas da se svi skupa malo više posvetimo svome zdravlju. Stvarno je puno toga se izdogađalo. Na kraju krajeva, evo, nakon svih tih potresa koje smo imali i problema, opet sve to skupa dobro završilo. Naš proračun je stabilan i spremno krećemo u iduću godinu. Evo, sad je i zima nekako na vratima, možda je pogled više prema Platku. Predstavili ste maskotu Platka. Evo, jučer smo imali onako jedno malo predstavljanje maskote, međutim, sa otvaranjem zimske sezone to ćemo zasigurno ponoviti sa djecom i sa snijegom. Sa snijegom, tako je. Platak je nešto što, evo, jednostavno, svaki put kad neko kaže Platak, ja imam osmijeh na licu. To je jedna tako dobra i lijepa i pozitivna priča. Evo, zahvaljujući našoj županiji, prvenstveno koja je to sve više manje i isfinancirala i prepoznala i potaknula. Meni je izrazito drago da usprkos svim nekakvim u početku trljenjima i pitanjima zašto toliko novaca na Platak, danas se ta pitanja sve manje čuju i svi više vide važnost, koliko je u biti Platak važan za cijeli naš kraj, jer žalosno je ako se svi gledamo u granicama svojih općina. Ja uopće Platak ne doživljavam kao nešto isključivo za općinu Čavle. To je zaista jedan projekt koji je na razini županije i od kojeg korist mogu imati svi, i Gorski Kotar i cijelo naša ova regija. Tako da na Platku, evo, puni nam se naše novo jezero, izgleda predivno. Dana ćemo objaviti i fotografije tog jezera. Stigla nam je maskota, nadamo se uskoro će stići i nova žičara. Odlična ljetna sezona je iza nas, nadamo se i dobroj zimskoj sezoni. Veseli nas to što sada više nismo toliko ovisni o klimatskim uvjetima, tako da ćemo moći zaista imati te nekakve zimske praznike i bar malo toga snijega, a nadamo se da će toga biti ipak i više. Evo, samo da kiša prestane jer ipak se... Samo, evo, drugi tjedan će snijeg. Drugi tjedan. Evo, Ivana, hvala na dolasku, nadam se da će vam sva ova događanja naravno proći kako treba i svi planovi u sljedećoj godini koje ste rekli se ispuniti. A mi se vidimo nekom drugom prilikom. Puno vam hvala. Evo, lijepi pozdrav.